Erna Muhamedagić dolazi iz Bihaća i ima 19 godina. Četvrti je razred srednje medicinske škole u Bihaću, a pored toga i trenira rukomet. U 10 godina bavljenja ovim sportom već se dokazala i istakla kako u svom rodnom gradu, tako i u Bosni i Hercegovini. Međutim, Erna je odnedavno počela i da izrađuje torte od slatkiša. Od početka, kako sam pratila stranice drugi u drugom gradu, vidjela sam da to je toliko slatko za neki poklončić, Valentinovo, na primjer, dan dječji radosti, bilo čega. Znači, to je tako lijepo, pogotovo malim ljudima, jer Kinder, sam naziv Kinder, misle svi da je to kao dječje nešto. Naravno, nije i u danas i mladi vole jesti Kinder čokoladici i Kinder jaje i svašta. Ja sam vidjela i pričala sa svojim roditeljima šta da uradim po tom pitanju. Naravno, oni su uvijek stajali za mene, kao i u sportu, tako i u mojim razmišljanjima i ciljevima. I odlučila sam da počnem, ima evo 2 sedmice, da počnem raditi sa ovim Kinder tortama. I naravno, moji roditelji su podršci uvijek i vidjet ćemo sad kako će ići dalje. Iako se izradom torti od slatkiša, odnosno Kinder torti, bavi tek 2 sedmice, do sada je, kaže, na njeno veliko iznenađenje imala veliki broj narudžbi. Napravila sam stranicu na Instagramu, Kinder donja crtica tort donja crtice Bihać, i napravila sam stranicu, očekivala sam da to još neće vidjeti grad Bihać, pošto sam samo u gradu Bihaću. Mislila sam da to neće vidjeti grad Bihać i moji prijatelji, ali baš sam se iznenadila. Čim sam objavila stranicu, imala sam narudžbi, pitanja za torte, i to mi je još veći cilj i podrška od drugih ljudi u Bihaću, ne samo od roditelja, da nastavim i dalje raditi sad. Sa svojom novom radinosti naša sagovornica je htjela da osjeti kako je to zaraditi vlastiti novac, a otkrila nam je i to koji je novac teže trošiti, svoj zarađeni ili onaj koji dobije od roditelja. Iako imam roditelji, hvala mojim roditeljima, pa jednostavno kad imaš neke svoje novce i da znaš da sama sa svojim rukama zaradila te pare, jednostavno je otići negdje, kupiti nešto za svoje novce, da možemo reći da smo mi to sami kupili, da ne čekamo roditelje svoje. I mislim da će ovo uspjeti, ako Bog da. Koja je razlika u trošenju novca tvog zarađenog i novca od roditelja? Pa mislim da je lakše trošiti novce od roditelja, zato što teško je trošiti svoje novce, jer znamo da smo ih zaradili. Ne sad teško, ovo nije težak posao, ali neko ko radi težak posao, kad zaradi svoje novce, teško, teže i trošiti. Torta od slatkiša je prava čokoladna bomba koja će oduševiti sviju okusom i dizajnom. Naravno, za izradu je potrebno mnogo mašte i kreativnosti. Pa inspiraciju sam tražila na internetu, tražila sam na stranicama, pošto sam je prije naručivala ove Kinder torte za rođendan i to za kolegice. I po YouTube isto nađem video i više, kako da kažem, da ne bude uvijek iste torte, uvijek želim da bude nekako različiti, nešto novo na tortama. Erna nam je otkrila kako je zadovoljna stanjem u državi, odnosno šansama za mlade. Tim da mladi odlaze, odlaze u inostranstvo, zbog toga baš što ne mogu se naći posao. Idu u školi, sve, ja idem u medicinsku, završavam 4. razred. Planiram, ako Bog da, završiti što mi ostalo, njemački položiti i, nažalost, u inostranstvu tražiti se za bolju budućnost. Međutim, iako situacija nije obećavajuća, rado bi, kaže, ostala u svojoj zemlji ukoliko dobije posao u struci. Ako mognem i ako vidim, ako zaslužim to da dobijem stalni posao u kantonalnoj bolnici za svoju struku, meni neće biti problem ostati, naravno, kod svojih roditelja. Meni je najžalije se razdvojiti od svojih roditelja i mislim da je to svakome teško. Svak bi ostao ovdje samo zbog svojih roditelja, ali nažalost za svoju budućnost i kasnije za život. Iako su za sada njeni planovi da se u Njemačkoj bavi medicinom, međutim tamo planira nastaviti i svoju rukometnu karijeru, jer je rukomet ipak njena prva ljubav. Rukomet isto ostaje u
mislim, ostajem da ću nastaviti trenirati zato što rukomet treniram već 10 godina i mislim da ću uspjeti još više tamo. Mislim, uspjela sam i ovdje, bila sam pozvana na reprezentaciju Bosne i Hercegovine, oborila sam svjetski rekord, pa želim i mislim, to mi je san da stvarim taj svoj san, da igram za neku Bundesligu, ne, dalje negdje vani. Ako budeš vani morala birati između rukometa ili medicine, šta ćeš izabrati? Oboje. Oboje. Hoćeš li moći, recimo, ako krene neka ozbiljnija rukometna karijera? Pa sve zavisi, jer, na primjer, mogu, ne da Bože, povrijediti se i toga, da nemam posla pored toga, to je baš ono, tu ću baš morat sjesti i porazgovarati sa roditeljima i da vidim šta. Bez obzira na to što su Ernini planovi za budućnost već određeni i što ona sebe za sada vidi u Njemačkoj, mi se nadamo da će kako ona, tako i veliki broj mladih ipak uspjeti pronaći zaposlenje u svojoj zemlji. A mi ćemo je svakako podržati kupovinom unikatnih torti od slatkiša.